Sumnjaju neki da nosi nas pogrešan tok, što ne slušamo stože i pijemo li po sol, a negde u nama je razuma plan i kaže vam šta dobro zna, računamo za vas. Gdje ste, kako ste, što ima kod vas? Ej, došlo je do promjene vremena i zato imamo ovu kapu z briga, brigsku kapu. Ojačala hladnoća, ojačala korona, nastaje kaos kakav nikad do sad nije bio. Unatoč tome što postoje cjepiva i unatoč tome što su cjepiva sigurna i štite prvi, drugi, treći, četiri put, uglavnom štite. Malo pomalo, ali štite. Danas ovdje u Njemačkoj 53.000 novo zaraženih. U Austriji uveden zabrana za kretanja nepotrebnog necijepljenima. A cijepljeno je i puno. Kaže cijepljeno i kokuno. 67%. Koliko je cijepljeno? Sad ćemo mi to sve, ne damo mi. Mogu oni izbaciti lauca i savjetovanja, ali ne mogu izbaciti savjetovanje iz nas. Sad ćemo mi njima izračunati koliko čega i zašto i koliko i zbog čega. Evo, krenut ćemo na primjer od Njemačke, jer sam ja tu u Njemačkoj, živim u sjever Njemačku, već došla jesen, zaladlo, na večer bude oko nule. Evo sad je, koliko je sada? Ma ne, sve ću ja podatke vama iza, neću ja viš ništa na pamet govorit, samo dok ja nađem ova svoja pomagala stručna. Čekaj, moje stručno pomagalo kaže, trenutno ovdje kod mene u Hanoferu 7 stupnjeva, pada kiša, vlaga, teška, piše 7, a osjećaš, bome, koliko osjeća, čekaj, nije što kaže, osjeća se 4. Idemo mi malo računjanja, malo matematike, malo čiste znanosti, bez ikakve ideologija, eseistike, vicova i glupiranja, naprđivanja, izvlačenja i bilo čega. Idemo, točno matematički. U Njemačkoj je cijepljeno, ovo duplo, znači, što Njemac rekao, potpuno cijepljeno, vollständig geimpft, je 56,2 milijuna Njemaca. A kako znamo, Njemačka ima 83,2 milijuna stanovnika. Ako otok broja stanovnika Njemačke ukupnog broja, oduzmemo recimo ove ispod 20 godina koji su uopće nisu ugroženi, njih imamo, samo da vidimo koliko njih imamo, imamo 0,77 ispod jedne godine, 3,99 od 1 do 5, 5,99 od 6 do 13, 3 milijuna od 14 do 17 godina i od 18 do 20 godina 2,5 milijuna stanovnika u Njemačku. Iznad 18 godina se to priporučuje cijepljenje, još nije odobljeno cijepljenje ispod 18 godina. Znači, idemo uzeti svo stanovništvo ispod 18 godina. Znači, to je u Njemačkoj 14 milijuna ljudi. Ako od 83 milijuna oduzmemo 14 milijuna ljudi, dobijemo 69 milijuna ljudi. I ako od toga oduzmemo još 5,1 jednako je 64 milijuna Njemaca na ostane koji se trebaju cijepiti. Od 64 milijuna Njemaca je trenutno cijepljeno 56,2 milijuna. Uzet ćemo 56. Minus 56 jednako je 8 milijuna. 8 milijuna od 64 je 12,5%. 12,5% ljudi u Njemačkoj nije cijepljeno, a oni kažu ako kao dostignu 75% procijepljenosti, imaju ovaj imunitet krda. A sad imaju 87,5%. Posto cijepljeni iznad 18 godina, a ispod 18 godina još niko nije teže obolio, srećom, tako i treba biti. U Njemačkoj je nikad više zaraženo, 53.000 više nego kad, prošle godine kad nije bilo cjepiva. Mi u Njemačkoj imamo sreće, bili nam izbori, još ne zna se koje kancelar, nisu oformili vladu, mada i oni pričaju kako bi oni sve uradili to što rade u ovome, u Austriji, ali još vada. Nije, je bio zasjedio ovaj Bundestag, ja mislim, nekoliko dana poslije
te izbora, on mora zasjedati, mora to biti. Sad ne znam jesu li sklopili ovu semafor koaliciju, crveni, žuti, zeleni, komunisti, liberali i ovi, kako se kaže, ekstremni komunisti. Kakvo je stanje u Austriji? Kao što znamo, Austrija, ta velebna planinska zemlja, ima koliko no milijuna stanovnika? 8,9. Uzet ćemo da ima 9 milijuna stanovnika, lijepa naša Austrija. Koliko Austrija ima mladih? Da mi vidimo koliko Austrija ima mlađih od 20 godina, 20%. Znači to je 1,8 milijuna. Ali odbićemo oni do 18 godina, znači 1,5 milijuna. Ajde zaokružićemo Austriju, pošto smo gore, dole, tako. 9 minus 1,5 je 7,5. Koliko nam lijepa naša Austrijica ima ozdravljeni? O, vidi, vidi Austrije što je lipo napravili ovu. Vidi, vidi, aktivne fele, hospitalizije, tenzaziv štacion, tote, telhe, pec. Ozdravljenih ukupno u Austriji ima 8,58. Znači uzet ćemo 860 tisuća. Ha, hoćemo 900 tisuća. Kad pribriješ ove genezene i ove što su, znači pozitivne testete imaš 990, znači 1 milijun, ali mi ćemo uzeti, ajde. Znači ima ozdravljeni 858 tisuća, ukupno koji su testirani ima 990, znači milijun, ali još imaju aktiv. Uzet ćemo da ima 900 tisuća ozdravljenih u Austriji, 7,5 milijuna minus 900 tisuća, 6,6 milijuna ljudi. A koliko imamo cijepljenih u Austriji? U Austriji imamo 5,75 milijuna. Sad ćemo mi to na Digitron, što smo kupili Digitron za ovu emisiju posebno, ako nećemo to raditi na Digitron. 6,6 minus 5,75 jednako je 0,85, još samo 850 tisuća ljudi se treba cijepiti u Austriji kako bi se dostigla potpuna procijepljenost. 87% je u Austriji procijepljenost odraslog stanovništva i ozdravljenost. Znači 87% je ozdravilo ili cijepljeno. 80, znači 13% još nisu cijepljeni i to je imunitet krda. I oni sada imaju navalu svega, samo sad maltretiraju ti 13%, jer djecu moraju pustiti u školu i djeca još nisu obavezna, mada i testiraju svakodnevno, kažu u Austriji svaki dan testiranje, djece u školu, a jednom tjedno moraju raditi PCR test. I dite ako koje bude bolesno, da čitav razno ide u školu, ali još jedno dite nije bilo teže oboljelo, srećom, tako neka ostane, neka niko teže ne oboljeli, ni u cijepljeni, ni u necijepljeni, ne smemo se svađati, nemojte da nas svađaju, nemojte da nas dijeli, pazite ovi 13%, zamislite kako bi bilo, i znači, aha, mislim, ja počnem naprđivati, jer mi je to u krvi, mislim, kad kažem, da onda bi značilo kako sve zemlje koje imaju procijepljenost oko iznad 64% imaju i u stvari više od 87% stvarna procijepljenost je. Više od 87%, a kažu da je 75% dovoljno za imunitet krda. I sada ovi dole u Italiji, Španjolskoj, ovi dole na jugu, oni onaj se veseli kao, mi smo procijepljeni 70%, pa nemamo. Kod da je u 2-3% razlike nešto veliko. Ali fazon je što dole nije došla jesen, nije šta kažu, kakvo je vrijeme u Rimu. U Rimu lipo, sunčano, plus 17 stupnjeva, nema kiše, suvo, znači nije pogodno za širenje virusa i za jesensku sezonsku gripu i ostale sezonske ove, jeli, napad. Evo ga i kaže Madrid, sunčano, 14, suvo, nije vlažno, znači još nema jeseni pa dole još nije napalo. I nek ne napadne nikad što se meni tiče, ali šta se fali, sada oni kao Italijani šprdaju Njemce, da ste strogi bili kao mi, ovo ono, cijepljeni, a možeš misli Italijana, što su, ni ne muljaju Italija, ništa, ne, Italijani ništa ne muljaju, oni su svi
cijepljenin. Ali idemo recimo sad na Dansku. Idemo isto. Znači, znanost se sastoji u to da istu metodu primjenjuješ stalno i pomoću iste metode gledaš koji ćeš rezultate dobiti i onda upoređuješ rezultate i te rezultate istom metodom upoređuješ i sve stalno istom metodom dok na kraju ne dođeš i kažeš to je to. Vidiš, proljeće dolazi tada, jesen, tako su stari ljudi pratili zvijezde sve i naučili računjanje, naučili kad je ranodnevnica, tada, kužite? Ali, ide o njima je trebalo duže, nisu imali interneta, a mi imamo internet, pa ćemo to uraditi dalje. Znači, idemo na našu još ljepšu i dražu Dansku. Danska ima 5,8 milijuna stanovnika. Uzmemo li sad, ne moram sve tražiti opet, jer za Dansku mi je stvarno bilo teško naći. Koliko ima ovih mlađih od 20 godina, jer oni imaju na ovoj statističkoj tabeli do 15 godina, kao koliko ima njih do 15 godina, pa od 15 do 60, pa od 65 do plus. Znači, ima ih ove godine, znači 2020. 16,28 stanovništva je mlađe od 15 godina. Mi ćemo to zaokružiti recimo na 20%, kako bi nam bilo lakše računati, pa ćemo reći kako je 20% od 5,8, uzet ćemo da je to milijun. Ajde. E, koliko je danaca ozdravilo, pribolelo, pa ozdravilo, pa ovo ono, to nisam uspio naći, treba sigurno pisati na Dansku, ne dam se toliko pisati na Dansku, ali ćemo uzeti, recimo, ako je u Njemačkoj bilo, što ja znam, 5 milijuna, u Austriji 800, znači između 10 i 7%, pa ćemo uzeti od ukupnog stanovništva, znači uzet ćemo 10% za Dansku, a njih se cijepilo 4,43 milijuna. Danaca se cijepilo više, znači oni imaju 100% procijepljenost, recimo iznad 18 godina imaju 100% procijepljenost. Da li se svi cijepili iznad? Tamo kod njih se izgleda i svi 18-godišnjaci cijepili. Znači, Danci imaju 100% procijepljenost, imunitet, krdaven, tako, i opet su vratili 3G ovo pravilo, znači mogu getestet, genezen i geimpt, koji su cijepljeni, koji su ozdravili i koji su testirani negativno. Oni su uveli to pravilo, sad sam čitao koja pravila vrijede za ulazak u Dansku. Znači, ko je oko iznad 70%, on je 100% cijepljen. A zašto moraju biti svi 100% cijepljeni, zašto ne bi ostalo neki koji nisu cijepljeni, pa da vidimo kako necijepljeni to sve podnose.